Lijep pozdrav, opet iz Skopja. Ovaj naslov bi nazvao Crkva Božja kroz Stari i Novi Zavjet. Ovo javljanje sam namijenio svojoj školskoj prijateljici koja trenutno živi u Zagrebu, a poslaću ga još na neke adrese jer je ovo jako bitna tema i vidim da su mnogi jako zbunjeni. Što je crkva Božja, kako izgleda crkva Božja i koji su standardi crkve Božje? Jer danas je mnogo crkava u ovom svijetu. I mnogi se vezuju za crkve, misle da će tamo naći spasenje, riječ Božju, uputstva za život, utjehu i nadu. Ali, nažalost, mnogi u crkvama dobijaju nešto sasvim suprotno. Razočarenje, ljutinu, gorčinu i nimalo utjehe za svoj život, a ono što najmanje ne dobijaju ili što je skoro nemoguće naći, a to je život vječni u Isusu Kristu. Znači, što je crkva Božja? Idemo kroz Stari Zavjet, pa kroz Novi Zavjet. Bog, kada je svoj narod izveo iz egipatskog ropstva, znači izraelski narod, to je bila jedina teokratska država koju je Bog vodio, pošto im je dao 10 zapovjedi Božji, znači ploče kamene na kojima Bog svojim prstom ispisao 10 zapovjedi Božji, prvi 4 su naš odnos prema Bogu, a drugi 6 naš odnos prema čovjeku. I zato je Isus rekao: ljubi Gospoda Boga svim srcem svojim, svom dušom svojom i svom mislim svojom i ljubi bližnjega kao samog sebe. To su 10 zapovjedi. Ovako. To piše prvo. U Starom Zavjetu su Izraelci prvo imali šator od sastanka, pošto su oni to u pustinji napravili kada su izašli iz egipatskog ropstva i prešli Crveno more. Imali su šator od sastanka i zato što je on morao biti rasklapan, da se on rasklopi da bi mogao putovati, jer oni su putovali kroz taj, putovali su sa tim šatorom i to im je Bog dao. Ovako piše: Izlazak 25. glava 8. stih ili druga Mojsijeva, ja ću pročitati. I reče Bog: neka mi narod napravi svetište, da mogu boraviti među njima, načini sveti šator i svu njegovu opremu točno prema uzoru koji ću ti pokazati. Znači, i sljedećih 5 poglavlja, to znači druga Mojsijeva ili Izlazak od 25. do 30. glave, govori kakav treba biti i šta treba imati. Tu je Bog sastajao sa njima, poslije je u Jeruzalemu napravljen hram po uzoru kako je Bog dao Solomonu. I tu je u svetištu bio zakon 10 Božjih zapovjedi, znači nepromijenjenih 10 Božjih zapovjedi, u kojoj druga zapovjed govori da se ne klanjamo kipovima i idolima i ne štujemo lažne bogovi, a četvrta da poštujemo šabat ili subotu koja kreće s petkom zalaska sunca i završava subotom zalaska sunca. To su jedni ukinuli, a drugi su promijenili. Govorimo o kršćanima koji sebe nazivaju, a to nisu. I jedno i drugo svetište je imalo 10 zapovjedi ili kovčeg zavjeta, kovčeg saveza. Znači, ovo idemo to. I kaže, poslije su Židovi sazidali, znači nazvat ćemo prva Božja crkva je bio šatoro sastanka u pustinji, a drugi su Židovi sazidali hram po uputama kako im je Bog rekao. To čitamo u prva Kraljevima 5, 3 do 5. Čitam sada.
graditi dom imenu Gospoda Boga svojega od ratova kojim ga opkoliše. Dakle, i Gospod ne položi pod noge njegove neprijatelje njegove. A sad Gospod Bog moj dao mi je mir od svuda i nemam ni jednog neprijatelja ni zle smetnje. Zato evo velim da sagradim dom imenu Gospoda Boga svojega, kao što je rekao Gospod Davidu, ocu mojem, govoreći: sin tvoj koji ću posaditi mjesto tebe na prijestol tvoj, on će sagraditi dom imenu mojemu. Znači, prva crkva na zemlji je hram Solomonov, koji je bio grandiozno napravljen. On je napravljen opet po uzoru kako mu je Bog rekao. I to je bilo najsvetije mjesto na zemlji, jer unutra je bila svetinja nad svetinjama, gdje je bio kovčeg zemlji. Jer unutra je bila svetinja nad svetinjama, gdje je bio kovčeg zavjeta. 10 zapovjedi Boži i još sve što je Bog rekao da tu bude, da ne govorim sada jer to je malo duže. Čak sam čitao i Wikipediju, vidim da su jako dobro napisali po Bibliji, znači nije bilo tu puno oksilacija. U Starom Zavjetu je postojao hram. Znači, Izraelci, prvi hram je bio Solomonski hram, i zbog grijeha i opačina koje su činili, jer su se odvajali od Boga, njih su pokorili Babilonci, uništili su prvi hram, uništili su sveto mjesto, a Izraelce su odveli u Egipat, u ropstvo, u Babilon, znači to je sadašnji Irak. Oni su bili tamo, mislim, 70 godina, nije sad bitno koliko vremena. Po povratku iz ropstva babilonskog, oni su sagradili ponovo hram. Ali taj hram nije bio ni dio koliko je bio prvi hram grandiozan, veliki i blagoslovljen. Znači, na temeljima starog hrama je sagrađen drugi hram, i taj drugi hram je živio sve dok je Isus Krist bio na zemlji, i Isus Krist je bio u tom hramu i kad je istjerao one prodavače i kupovce koji su prodavali, kad je rekao: ne činite od kuće Božije pećinu hajdučku. Isus je puno puta bio u tom hramu, znači to je bio Božji dom, i unutra je bila svetinja nad svetinjama, gdje se Bog sastajao sa svojom djecom, gdje je ulazio prvosvećenik, gdje je bio zastor, jer u svetinji nad svetinjama je samo prvosvećenik smio ulaziti jednom godišnje da okaje grijehe naroda. U Starom Zavjetu svećenici ne postoje. O tome se radi, jer ovo sad što se zovu svećenici, to nisu svećenici Božiji i oni nemaju nikakvu punomoć neba. To su lažni svećenici, to su lažne crkve i to su laži koje nemaju nikakvih dokaza u Bibliji. Nikakvih, apsolutno. E sad, da li ćemo mi vjerovati Božjoj riječi ili ćemo vjerovati čovjeku, to svakom stoji po svojoj savjesti da vjeruje. Da li želi vjerovati istini ili će vjerovati laži, svako o tome stoji. Naravno, Bog ima svoju crkvu, svećenici. Znači, ovo je bitno da ljudi ne vjeruju svećenicima. Postoje Božji podpastiri, oni se zovu pastori ili propovjednici, koji propovjedaju riječ Božju i upućuju ljude na Krista, a ne vrše posredničku svećeničku službu. To je jako, jako bitno. Sad ću neke stvari, samo da bi to ljudi shvatili. To je jako bitno shvatiti. Piše u 1. Korinćanima 6. glava 19. i 20. stih. Apostol Pavle piše: zar ne znate da je vaše tijelo hram Svetoga Duha, koji je u vama i kojeg ste primili od Boga? Vi više ne posjedujete sami sebi, jer je za vas plaćena cijena, stoga dakle proslavite Boga tijelom svojim. Šta kaže Bog? Zar ne znate da je vaše tijelo hram Duha Svetoga? Bog je rekao: ne moraš dolaziti u crkvu da bi me upoznao, neka tvoje tijelo bude crkva da živim u tebi.
Božja je namjena uvijek bila da ljudsko tijelo bude hram Duha Svetoga. Hram ljudsko tijelo bude hram Duha Svetoga. Hram Boga da bi ga spasio za vječnost. Ovo je jako bitno zapaziti. Naše tijelo je hram Duha Svetoga ako se pokajemo za grijehe, priznamo Isusa za osobnog spasitelja i ako mu svaki dan predajemo svoju volju, put i život, da nas on preobrazi iznutra Duhom Svetim, da nas oslobodi od sile grijeha i da nam da silu da živimo bez grijeha kroz Duha Svetoga. Znači, hram Duha Svetoga ili crkva u Novom Zavjetu je svaki Isusovo iskreni pokajnik i svako dijete ko prizna Isusa za svog osobnog spasitelja, a ne crkve, lizanje oltarima, ispovjedanje svećenicima, svecima, križevima, to ne, to, za to nema nikakvih dokaza u Bibliji. Jer đavo, što on radi? Pa ne može on osnivati sotonski. Jer đavo, što on radi? Pa ne može on osnivati sotonske crkve i da mu ljudi idu. On ima par takvih crkava, ali to je nebizno. Nego on kopira, on falsificira, on daje totalno drugu dinamiku, samo uzme kršćansko ime, a sve ostalo izmijeni. Idemo dalje. Znači, onda idemo. Prva Korinčanima, isto u Korinčanima, treća glava, 16. i 17. stih. Čitam, piše apostol Pavle. Zar ne znate da ste vi Božji hram i da u vama živi Božji duh? Tko uništava Božji hram, Bog će uništiti njega, jer je Božji hram svet, a to ste vi. Jer je Božji hram svet, a to ste vi. Ne moraš ići u bilo kakve crkve da bi bio sa Isusom Kristom. Isus Krist umu. Ja vam kažem, svako ko ovo bude slušao, poslaću na nekoliko adresa. Nema ljepše nego kad Isus Krist, sam Bog, živi u tvom srcu i umu. Kada ti donese nebesku radost i novi život i mir. Jer život sa Isusom je život množine. Isus ovaj dolazi u množini. Ne kaže, moji su najbolji prijatelji Isus Krist, Duh Sveti i anđeli. Ja ih doživljam, oni su moja stvarnost u svemu. Idemo sad dalje. Onda ide ovako. Druga Korinčanima kaže ovako, jer smo mi crkva Boga živoga, idem druga Korinčanima 6 od 14 do 18. Druga Korinčanima 6. glava od 14 do 18. I pazi ovako, šta Bog kaže. Nemojte se vezivati sa nevjernicima. Pravednost i bezakonje ne idu zajedno. Svjetlo nema ništa zajedničko s tamom. I kakav dogovor ima Krist s đavolom? Što ima vjernik sa nevjernikom? I što ima Božji hram sa idolima? Jer mi smo hram živoga Boga, kao što je Bog rekao. Živjeću među njima i hodaću među njima. Biću njihov Bog i oni će biti moj narod. Izađite dakle iz njihove sredine i odvojite se od njih, kaže Gospod. I ne dotičite se više ništa nečisto. Tada ću vas prihvatiti i ja ću vam biti otac. I vi ćete biti moji sinovi i čeri, govori Gospod. Šta ovdje Bog kaže? Odvojite se od grešnika, nemojte učestvovati u njihovim grijesima i ono što oni čine. Bog ne kaže da se mi ne družimo s njima ili da im nismo na blagoslov, to nikad, Isus je živio s takvim ljudima, nego nemojte činiti ono što oni čine i nemojte se vezivati s njima u njihovim grijesima, pričama i ludostima. To Bog kaže. Kada ti koji znaš Isusa Krista si u društvu sa ljudima koji ne vole Isusa, oni tebe neće slušat, a stalno tjeraju tebe da ti slušaš njih. Pa neću ih slušat. Što ja slušam njihove opačine? To ovdje kaže Bog. I kaže ovako, kaže živje, kaže ovako, jer smo mi hram živoga Boga, znači stih 16, baš kao što je Bog rekao, živjeću među njima i hodiću među njima, bit ću njihov Bog i oni će biti moj narod.
U Novom Zavjetu, Bog ima svoju crkvu, naravno da ima svoju crkvu, ali mi se ne spašavamo idući u crkvu, nego se spašavamo dolazići Kristu. Spašavamo idući u crkvu, nego se spašavamo dolazići Kristu svakoga dana. A jedan put ili dva put tjedno, neka tri put tjedno se ide u crkvi, jedan put na bogosluženje, ide se na molitvene sastanke i tako dalje. Ali crkva ne spašava, spašava Isus Krist. Svećenik nema ulogu spasenja, nego da te uputi na spasitelja Isusa Krista i da te uputi na riječ, to jest ne svećenik, nego pastor. A ovi što sebe nazivaju svećenicima, to su lažni svećenici, oni imaju ništa zajedničko sa Isusom Kristom. Svećenstvo je ukinuto kada je Isus na križu rekao, svrši se. To više ne postoji. I to ljudi ne znaju i zato ljude možeš vozati kako god ili ne poznaju pisma Božja. Idemo sad dalje. Kaže ovako. Isus je naš prvosvećenik u sve, ovo za prvo čitak na zemlji, je Duh Sveti, a ne svećenici. Oni su bili u starom zavjetu, a sada su lažni svećenici. Evo idemo sad da vidimo. Bez Duha Svetoga ti nema života. Idemo sad da vidimo šta je bilo sa apostolskom crkvom. Znači, prva crkva je bila apostolska crkva. Po Kristovom uskrsnuću je uspostavljena prva Božja crkva. To je apostolska. Znači, djela apostolska, znači prva glava od 2. do 8. stiha. Sad ćemo na. Djela apostolska, prva glava. Čekaj, djela apostolska 1 od 2 do 8, ovako. Kaže, i iznio sam im sve o njemu od samog početka pa do dana kad je iznešen na nebo. Nakon što je po svetom duhu dao upute apostol koji je bio izabrao. I sad ovdje govori, nakon svoje smrti, Isus im je ukazao i pružio mnoge dokaze da je živ. 40 im je dana ukazivao i govorio o Božjem kraljevstvu. Jednom dok je s njima jeo, zapovjedio im, ne idite iz Jeruzalima, već čekajte ono što je obećao otac i čuli su što je obećao otac, ne idite u Jeruzalim, već čekajte ono što je obećao otac, o čemu ste čuli od mene, Ivan Krstitelj je krstio vodom. A vi ćete se uskoro biti kršteni Duhom Svetim. Tada su okupljeni upitali, Gospode, hoćeš li sad ponovo uspostaviti kraljevstvo Izraelu? On im je odgovorio, samo Otac ima vlast određivati datume i vrijeme, vi ih ne možete dati. Određivati datume i vrijeme, vi ih ne možete dati. Kada Sveti Duh siđe na vas, primit ćete silu i bit ćete mi svjedoci u Jeruzalemu, po cijeloj Judeji, Samariji, sve do kraja zemlje. Isus Krist je rekao svojim učenicima, idite u Jeruzalem, oni su išli u gornju sobu, gdje su molili se i postili za obećani dar Duha Svetoga. Kad je došao Duh Sveti na njima, oni su postali nova bića, dao im je silu sa neba, dao im je dar da govore jezike i da propovijedaju Isusa Krista raspetoga. I što su, i kome ih je Isus poslao da prvo propovijedaju? Njegovim ubicama. Prvo idite u Jerusalem i prvo su svećenici i svi oni koji su ubili Isusa pozivani na pokajanje. Samo su se rijetki pokajali od njih. Znači, Duh Sveti je najbitniji u Novom Zavjetu, jer u Novom Zavjetu je preko njega dobijamo milost i blagodat Isusa Krista. Na kraju ću pročitati što je to. Ovo je jako bitno da se stavi. E sad idemo. Jedna od najbitnijih poslanica, poslanica Hebrejima, ona jeste složena, ali ako je može bezumni kao što ću i ja razumjeti, onda može svako. Idemo ovako. Hebrejima poslanica, 7. glava, od 20. do 28. stiha. Čitamo ovako. Kaže, važno je to da je Bog obećanjem postavio Isusa za vrhovnog svećenika. Pazite ovo, vrhovnog svećenika.
On prije njega postaje, kaže, oni prije njega postajali su svećenici bez obećanja. Isus je postao svećenikom kad mu je Bog rekao i zakleo se. Kaže, Gospod je obećao i neće boljeg saveza. Drugih je svećenika bilo mnogo, jer ih je smrt sprečavala da ostanu u službi. Budući da Isus vječno živi, On ima trajnu svećeničku službu, zato može zauvijek spašavati one koji po njemu dolaze Bogu. On živi vječno kako bi posredovao za njih. Dakle, Isus je vrhovni svećenik kakvog trebamo. Znači, stih 26 kaže, Isus je vrhovni svećenik kakav trebamo, a ne ovi ovdje, jer mi kroz Duha Svetoga idemo direktno u svetinju, na nebo, pred Isusa Krista, a ne kroz posrednika. Posrednik na zemlji Boži je Duh Sveti, a ne smrtni čovjek. Idemo dalje. Čitam stih 26, drugi dio. On je svet, bez krivnje i neokaljan. On je potpuno izdvojen. On je potpuno izdvojen od greštiga i uzdignut je iznad nebesa. Nema potrebe da on poput drugih velikih svećenika svaki dan prinosi žrtve. Oni to najprej rade za svoje grijehe, a potom za grijehe drugih. On je to učinio jednom za sva vremena kad je prinio samog sebe. Zašto su bili, sad stajemo ovdje na stih 27, zašto su bili potrebni svećenici u Starom Zavjetu? Jer je bila svetinja i svetinja nad svetinjama, koje je ukazivalo na Krista. Oni su prinosili janje nevino koje je prikazivalo Isusa Krista i njegovu krv su unosili u svetinju da bi kroz tu krv Isusa Krista bili grijesi ljudi preneseni na nevinu žrtvu i zato je na nevinu žrtvu I zato je bio svećenik koji je bio posrednik u Starom Zavjetu. A on kaže ovako, evo neko me zove, moram ga skidat, ali mora, nažalost, đavo se buni. Čekaj, sad ću ja to ugasiti. Kaže, čitam, neko me je zvao, nažalost, i to iz Austrije, čitam dalje stih 26, znači da bi bilo jasno. Dakle, Isus je vrhovni svećenik kakvog trebamo. On je svet, bez krivnje i neokaljan. On je potpuno izdvojen od greštika i uzdignut je iznad Boga. Onda stih 27. Nema potrebe da on, poput drugih velikih svećenika, svaki dan prinosi žrtve. Oni to najprej rade za svoje grijehe, a potom za grijehe drugih. On je to učinio jednom za sva vremena kad je prinio samog sebe. Zakon postavlja velike svećenike, ljude koji imaju svoje slabosti, no obećanje u zakletu kad je došao nakon zakona postavlja za vrhovnog svećenika sina koji je učinjen savršenim zauvijek. Što ovdje govori? U Starom Zavjetu su svećenici prvo morali prinositi žrtvu za svoje grijehe, jer su oni bili smrtni, a onda za grijehe naroda. Ali kaže Isus, on je prinio sebe vječno. Idem sad dalje. Isto Hebrejima poslanica, 8. glava. Evo baš je naslov, Isus naš vrhovni svećenik. Ovo je jako bitno shvatiti. Jer u poslanici Hebrejima je to Pavle najbolje opisao, piše i Rimljanima. Ali bitno je to shvatiti. Crkva ne spašava, spašava Isus Krist. Čovjek prvo treba doći Isusu Kristu, upoznat se sa Krista, a kada ideš uz Božju riječ, nećeš pogriješiti. Idemo dalje. Sada čitam. Hebrejima 8. glava. Od 1. do 8. stiha. Ovako. Od 1. do 7. stiha. Glavno u svemu ovome je, mi imamo takvog vrhovnog svećenika koji sjedi s desne strane prijestolja veličanstvenog Boga na nebu. On obavlja službu vrhovnog svećenika na najsvetijom mjestu.
To je pravo svetište koje nisu podigli ljudi, nego sam Gospod. E, tu sad stajem. Znači, u Starom zavjetu šatoro sastanka i hram, svetinja na svetinjama, su ljudi gradili po uzoru kako im je Bog rekao. A ovo je, Isus je naš prvosvećenik na nebu, u hramu koji nisu gradili ljudi, nego Bog. I to se zove prijestolje milosti koje nisu gradili ljudi nego Bog. I to se zove prijestolje milosti, svetinja nad svetinjama. Idem sad dalje, stih 3. Svaki je vrhovni svećenik postavljen da prinosi darove i žrtve. Zato je i naš vrhovni svećenik morao nešto prinijeti. Da sad živi na zemlji, ne bi ni mogao biti svećenik. Naime, ima oni koji prinose darove kakve propisuje zakon. Mjesto gdje oni obavljaju službu samo je preslika i sjena nebeske stvarnosti. Zato je Mojsije bio upozoren. Kada se spremao podići sveti šator, Bog mu je rekao, gledaj da sve napraviš prema uzoru koje sam ti pokazao na planini. Dakle, Isus je dobio svećeničku službu koja je mnogo važnija od njihove, baš kao što je i savez. Isus je naš prvosvećenik i svećenik na nebu. Kada klekneš na koljenima, na molitvu, kada ispovjedaš grijehe, tražiš milost i tražiš pomoć, ti direktno ideš kod svog svećenika u svetinji, na svetinjama Isusa Krista, a on ti daje svog duha svetoga, istjeruje od tebe grijeh, liječi te od bolesti i stvara novo biće. To je najbitnije, to je đavo sakrio od ljudi. Idemo dalje, onda idemo ovako. Hebrejima, 4. glava, znači sve sam u Hebrejima, 4. glava od 14. do 16. stiha, čitam ovako. Isus, Božji sin, naš je uzvišeni vrhovni svećenik koji je prošao kroz nebo. Stoga držimo se čvrsto vjere koju ispovjedamo. Mi nemamo vrhovnog svećenika koji ne može suosjećati s našim slabostima. Naprotiv, on je iskušan u svemu kao i mi, ali nikad nije izgriješio. Zato odvažno pristupimo prijestoljem milosti, da bismo primili milost i milosrđe kad nam je potrebno. Šta ovdje kaže u Hebrejima 4:16? Čitam još jednom. Zato odvažno pristupimo prijestolju milosti, da bismo primili milost i milosrđe baš kad nam je potrebno. Znači, ne idi kod svećenika tražiti pomoć, on ti neće pomoć, samo će te razočarati i uzeti će ti pare. Nego pristupimo prijestolju milosti, da bismo primili milosti i milosrđe baš kad nam zatreba pomoć. To možeš u bilo koje vrijeme, pristupiti Isusu Kristu. Znači, Isus Krist je živi Bog. Svaki vrhovni svećenik bira se među ljudima i postavlja pred Bogom da prinosi darove i žrtve za grijehe. On i sam ima slabost, zato može biti blag prema onima koji su u neznanju i koji griješe. Zbog toga mora ponuditi žrtvu i za vlastite grijehe i za grijehe drugih. Znači, što on govori? Stari svećenici su bili pogrešni i oni su bili grešni ljudi. Evo ovako, i onda ide stih 4. Niko ne određuje samog sebe za taj posao, nego ga Bog poziva kao što je pozvao i Arona. Tako ni Krist nije sam prisvojio slavu kad je postao vrhovni svećenik. Postavio ga onaj komu je rekao, ti si moj sin, danas sam te rodio. Isus Krist je naš vrhovni svećenik. Nema ljudi na ovoj zemlji, oni mogu biti propovjednici Božje riječi, mogu biti pastori, mogu ljude upućivati Isusu Kristu, ali svećeničke službe u Novom Zavjetu ne postoje. Kao što je bilo u Starom Zavjetu. Jer kad gledamo dvije velike crkve, istočnu i zapadnu,
Oni imaju svećenike i ti svećenici razmišljaju za svoj kler i za svoje vjernike kao da su oni Bog. I ljudi slijepo vjeruju tim svećenicima jer su zaslijepljeni i oni ih vode u vječnu smrt umjesto da ih vode Isusu Kristu zato što su lažni svećenici. I mnogi će se za glavu začupat. Kada ti svećenici budu polagali Isusu Kristu račun, kada im Isus Krist bude postavio, gdje ti je stado što ti je povjereno, stado slave tvoje? Kad im Bog za svako dijete koje je dolazilo kod njih u crkvu, dijete Božje, koji su oni lažno učili, kojeg nisu uputili na Krista, oni će morati položiti Bogu račun. Prvi koji će najviše nastradati u jezero ognjenu je đavo, njegovi demoni i lažni svećenici. A onda idu svi ostali. Nisu bitni oni, bitan je Isus Krist. Idemo dalje. Ne znam koliko ću minutažu imati. Prva Petrova, 1, 18 i 19. Pazi ovako, ko nas otkupljuje. Znajte da niste otkupljeni nečim propadljivim, poput srebra ili zlata, od ispraznog načina života koje ste naslijedili od svojih predaka. Srebra ili zlata, od ispraznog načina života koje ste naslijedili od svojih predaka. Već dragocjenom krvlju, Kristovom, koja je krv čistog i savršenog janjeta, otkupljen sam Isusovom krvlju, ne kroz svećenike. Idemo dalje. I onda stih 23, jako bitan stih. Ponovo ste rođeni, ne od propadljivog sjemena, već od neuništivog Božjom riječu koja živi i ostaje zauvijek. Znači, ponovo smo rođeni Božjom riječu, a Isus Krist je sama ta riječ. Isus Krist je sama riječ, to piše u Ivanovom evanđelju, od prve, je prva glava od 1. do 12. stiha. Znači, sada vidimo šta je Božja crkva i kako. Božja crkva nije građevina, mi smo građevina ta. Svaki čovjek koji u nas za naše spasenje, jer Duh Sveti učini ono što je Isus napravio na križu Golgote, to Duh Sveti čini u meni i u tebi. I mi se spašavamo uračunatom i datom Kristovom pravdom. Spašeni smo po milošću i blagodaću. Čitam sada, ovo će na kraju biti jako ohrabrujuće. Čitam sada Efežanima, 4. glava, 30. stih, ovako. I nemojte rastuživati Božijeg svetog duha. Bog vas je njime zapečatio da vas čuva do dana kad će vas potpuno osloboditi. On kaže, nemojte ožalošćivati Svetog Duha jer ste s njime zapečaćeni. Duh Sveti se ne nalazi u građevini. Građevina smo mi. Duh Sveti se nalazi u našem srcu. Duh Sveti se ne nalazi u građevini. Građevina smo mi. Duh Sveti se nalazi u našem srcu. Komu dozvoli da živi u njemu. Kaže, nemojte ga ražalošćivati. I onda, čitam Galatima. Sad pazite ovako. Galatima, 5. glava, 16. stih. Kaže vam, neka duh upravlja vašim ponašanjem, tada nećete zadovoljavati žudnje svoje tjelesne naravi. I onda tu govori od 17. do 19. stiha, šta su želje tjelesne, a onda govori o rodovima Duha Svetoga. To treba pročitati u 5. glavi Galatima, ja sad nemam puno vremena. I on, ovako. I onda čitam Rimljanima 8. glava, to je na kraju, Rimljanima 8. glava od 9. do 15. stiha. Ovo je jako bitno shvatiti. Ko su Kristova djeca? Ne oni koji ljube oltare, ovako. Na vama ne upravlja tjelesna narav, nego duh. Ako Božji duh stvarno živi u vama,
Onaj ko nema u sebi Kristovo duha ne pripada Kristu. Koliko je ovo kristalno jasno. Ako u tebi nije duh sveti i ako te nije promijenio, ti ne pripadaš Isusu Kristu. Ti možeš pripadati crkvi koliko god hoćeš, ali ne pripadaš crkvi na nebu. A opet, ako je u vama Krist, vaša su tjelesa mrtva zbog grijeha, a duh vam daje život jer ste opravdani pred Bogom. Ako u vama živi Božji duh koji Isusa podigao iz mrtvih, Bog će i vašim smrtnim tijelima Isusa podigao iz mrtvih, Bog će i vašim smrtnim tijelima dati vječni život po svom duhu koji živi u vama. Dakle, braćo i sestre, nismo dužni svojoj tjelesnoj naravi da po njoj živimo. Jer ako živete sljedeći svoju grešnu tjelesnu narav, umrijet ćete. Ali ako duhom usmrćujete žudnje tjelesne naravi, živjet ćete. Oni koji se prepuste Božijem duhu da ih vodi, to su Božja djeca. Duh kojeg ste primili nije vas odveo u ropstvo da biste se morali ponovo bojati, nego vas je učinio Božijem djecu po kojem govorimo Aba Oče. Kaže onda dalje, ako smo Božija djeca, mi smo i Božiji nasljednici zajedno s Kristom. Na to možemo biti samo u istinu. Ajde, mislim da je ovo zadnji stih, koliko je minuta, 35, dobro je. Matej 18. glava, kolika je dubina u Božje riječi, toliko je proučavaš, uvijek si na početku, ovako. Matej 18. glava, ajde pročitat ću ovaj stariji prijevod, nekako mi je draži, Matej 18. glava, 18. glava, 19. i 20. stihom. I kaže Isus, i još vam kažem zaista, ako se dva od dva slože na zemlji u čemu mu drago, za što se uzmole, daće im Otac moj koji je na nebu, jer gdje su dva ili tri sabrana u moje ime, ondje sam ja među njima. Isus je rekao, ako se dva ili tri sabrani da se mole po volji Oca mojega, a to je prvo da nas oslobodi od grijeha, da nas obnovi, da nam daje milost i novi život, kaže Isus, tu sam ja među vama. Isus se ne nalazi u građevini, on se nalazi svuda i njegovo je mjesto u tvom srcu, a ne na križu. I sada, najbitniji tekst. Jedan od najbitnijih teksta, mislim da ću ga naći. Dobar sam u vremenu, mada se ja ne žurim, nego vidim da me zovu sa strane, ali nije bitno. Meni je bitno samo da se što više ljudi spasi, ja svojih planova u životu nemam. Ovako, sad ovako. Treba pročitati Efežanima drugu glavu. Čitam od 8. do 10. stiha. Jer ste blagodaću spašeni kroz vjeru, to nije od vas, dar je Boži. Ne od djela da se niko ne pohvari, jer smo njegov posao sazdani u Kristu za djela dobra koje Bog pripremi za vas. Pazi ovako. Bog kaže, jeste blagodašću spašeni kroz vjeru, to nije od vas. Što je blagodat? Što je blagodat? Isus je rekao u Rimljanima, gdje se umnoži grijeh, umnoži se milost. Bog umnaža svoju milost da bi nas spasio za vječnost. A đavo zaslepljuje ljude i odvoje ih od Krista. Danas imamo religiju bez Krista. Religija je Isus u mom životu. To je religija. Ovako, što je milost? Kaže, što je milost? Kad neko prekrši zakon, Boži ili ljudski, nađe se na sudu. Ako se dokaže da je kriv, a i ako opet bude oslobođen od kazne,
Kaže mu da je pomilovan i oslobođen od kazne koju je zaslužio. To je milost. Znači, to je Bog nama učinio. Mi smo se našli na sudu, presuda je vječna smrt. A Bog nas je pomilovao. Kako? Zato što je Isus zauzeo moje mjesto i moja kazna je pala na njega. I sad, što je blagodat? Znači, treba zapamtiti Efežanima 2:8. Blagodat. A blagodat ide korak dalje. A to je da se prestupnik ne samo svog učinio za nas kroz Isusa Krista, da umjesto kazne da umremo zauvijek dobijemo nagradu da živimo vječni život. Tako Bog može ostati pravedan, a opravdati krivca koji se kaje po milosti Isusa Krista. Blagodat je ne samo da mi oprašta grijehe, nego me unapređuje. Umjesto vječne smrti daje mi vječni život. To je blagodat koji je učinio Isus Krist za mene i za tebe. Ovo sam znači namijenio svojoj školskoj prijateljici koja živi u Zagrebu, ali slušat će ove radovi mnogi. I sad pazite, Izaija 53, tu pogledaj blagodat. Ove u Izaija 53 i Matej 27 je bilo moje i tvoje mjesto, a tu je bio Isus Krist. Pazi ovako, Izaija 53:5. Ali on bi ranjen za naš 53:5. Ali on bi ranjen za naše prijestupe, izbijen za naše bezakonje. Kar biješe na njemu našega mira radi i ranom njegovom mi se iscijeli smo. Kada je Isus umirao na križu, na njemu su bili tvoji i moji grijesi, da bi blagodat, vječni život došla meni i tebi nezasluženo. Ne samo da smo pomilovani, nego smo unaprijeđeni. Jer Bogu je na slavu da me spasi vječno. I to đavo dobro zna i zato on to želi skrenuti od ljudi. I pazi ovako, što je Isus učinio? Čitam Izaija 53. Kaže ovako 2. Kaže, vidje smo ga, ne bi obličja neljepote u njega. I vidje smo ga, ne biješe ništa na očima čega radi bismo ga, ne biješe ništa na očima čega radi bismo ga se poželjeli. Prezren biješe i odbačen između ljudi, bolnik i vičan bolestima. Kao jedan od koga svako zaglanja lice. Prezren da ga ništa ne uzme. Ali on bolesti naše nosi i nemoći naše uze nase, a mi mislimo da je vi ranjen i da ga Bog muče. I sad pazi stih 7. Mučen bi zlostavljan, ali ne otvori usta svojih. Kao jagnje na zaklanje vođen bi i kao ovca njema pred onim koji se striže, ne otvori usta svojih. I sad Izaija 53:12. Kaže, zato će mu dati dio za mnoge i sa silnima će dijeliti plijen, jer je dao dušu svoju na smrt i bi metnut među zločince na smrt i bi metnut među zločince i sam se moli za grijehe mnogih i za zločince se moli. Isusova je molitva, oprosti im jer ne znaju što čine. Novozavjetna crkva je da sam Bog živi u tebi svojim novim pobjedonosnim životom i da ti da blagodat, unapređenje i vječni život umjesto smrti.